mislim da je Nacionalna služba za zapošljavanje u saradnji sa gradom Kraljevom donela jako dobru odluku, a to je da pomogne ljudima da se samo zaposle. Ovo je poruka svim mladim ljudima grada Kraljeva, da je dovoljno imati dobru ideju, napraviti plan za realizaciju te ideje i započeti sa realizacijom svoje ideje. Ono što je najvažnije jeste da je veliki broj ljudi odlučio da samostalno krene u posao, da ima inicijative među ljudima, da svi ne očekuju posao u javnim službama, u gradskoj upravi, javnim preduzećima, javnim ustanovama, već da samostalno žele da započnu posao od koga mogu živjeti. Mi smo danas ove došli kako bismo potpisali ugovor baš sa ljudima koji to žele i nadam se da će većina njih uspjeti da svoj započeti posao razvije i da nakon toga zaposli još neke mlade ljude. Mi smo u Kraljevu uspjeli da smanjimo broj nezaposlenih lica, kao što je direktor Nacionalne službe za zapošljavanje rekao, za čitavih 9%. Radi se uglavnom o proširenju kapaciteta postojećih proizvodnih pogona u Kraljevu, a u narednom periodu očekujem i otvaranje novih proizvodnih pogona, što je, mislim, i suština posla u oblasti privrede, jer proizvodna mesta pokreću i grad i državu.